Predsjedniče, samo molim vas kratko za komentar kada je riječ o oštećenju vojnog vozila Patria. Navodno je njime upravljao vojnik koji je imao alkohola u sebi. Evo, kratko, onda ću odgovarati ako to što ste rekli istina. Ako. U te stvari ne ulazim. Dakle, to je dnevna rutina. To se događa. Ljudi griješe. Posrnu, naprave krivi potez. Postoje protokoli. Postoje pravila postupanja. Kao i ovome što ste vi navodili, ko je kome dao da govori. Kad prestaneš provoditi mobbing nad vojnicima i časnicima, tjerati ih u mirovinu, maltretirati ih bez obrazloženja, onda ću ja biti kavalir i gentleman. Znam to biti. Pa ja se kao premijer sam se drugačije ophodio sa ljudima i bio sam finiji. Ali svako vrijeme tjera svoje. Dakle, prema nasilnicima moram na grub način. Ne ide drugačije. Prema finom, običnom svijetu moram i hoću ponizno. To su ogromne razlike. Dakle, cijeli život sam ih radio i ako ne znam jesam tako odgojen, nije ni bitno, naučio sam, shvatio sam. Ne znam ni kako sam odgojen.